Slijedi blok kraćih aktualnosti. Zbog izvrsnih rezultata pri upravljanju gradom, portal Gradonačelnik.hr dodijelio je gradu Lepoglavi priznanje za izvrsnost. Priznanje je to za one gradove koji predstavljaju uspješno lice lokalne politike, a dodjeljuju se gradovima koji su se više od 3 puta godišnje našli među 10 najboljih gradova u Hrvatskoj prema rezultatima analize proračuna i ostalim mjerljivim kategorijama koje provodi portal Gradonačelnik.hr. Ovo je priznanje potvrda našeg dobrog vođenja grada. Pokazale su to analize rezultata, odnosno brojke koje su mjerljive i najbolji pokazatelji onoga što činimo za razvoj grada u svim njegovim smjerovima. Te su nas analize svrstale među najbolje gradove u Hrvatskoj, istaknuo je gradonačelnik Marijan Škvarić. Grad Lepoglava je među 10 najboljih gradova u Hrvatskoj prema rezultatima analize proračuna i ostalim mjerljivim kategorijama bio svrstan kad je riječ o izdavanju za stipendije, za poticanje u poljoprivredi i po rastu zaposlenosti.